Nalazite se u kući Dušana Gelpi, u prostoriji koja se zove Ceralija. Tako je. Ona je počela raditi od 1919. godine sa svim priborom, sa svim alatima, sa svim nameštajem koje je gospodin Dušan Gelpi otkupio od gospodina Macure koji je živio u Tisnome prije njega. On je tada od 1919. počeo da radi onako isto kao što je on radio na taj primitivan način, ali sa tim svim alatima i mogućnostima za rad koje je on tada imao. Kako je radio? To bi trebalo malo opisati. Tu je imao taj takozvani lonac i gore taj kolotur koji je visio gore iznad ovog lonca i on se spuštao gore dole, a dole je utapao taj vosak pomoću najprije ugljena, a poslije pomoću plina. Taj posao bio dugotrajan jer je trebao da poljeva te svijeće, zapravo stijenje koje je nanizao na taj kolotur, i onda je morao poljevati svijeće sa kaciorom od ozgo prema dole i svaki put je morao zavrtiti da bi ovaj vosa poprimio taj stijen. Isto tako taj posao radio drugi put. Okrenuo bi i sa pomoću stijenja bi objesio i radio opet isti posao dok ne bi dobila svijeća određenu dimenziju i visinu. A visinu je dobivao pomoću mjerenja na ovom jednom svom centimetru. I to je bilo točno određeno onoliko koliko je bilo moguće da izvrši narudžbu. Šta još da kažem? To su bile svijeće, zapravo to su bile svijeće koje su bile rađene od parafina, ove kako se zove stearina, i za poboljšanje kvalitete svijeće da se ne ubija, dodavao je pčelinji med. Kojeg je opet, imali su opet i oni pčele, pa su onda to povezali skupa s tim da su upotrebljavali taj med za poboljšanje svijeća. A svijeće, šta da vam još rečem, prodavali su se masovno jer je tada bila nestašica, nije bilo struje, a i lumačice su bile one uljanice, pa šta ja znam, i petrolejke, ali ove svijeće, to je bilo sve za određeno, za gospodu, nije to svak mogao da kupi, dok se to nije poslije normaliziralo i poboljšavao stanje, životno stanje i standard ljudi. Ovdje lijevo je bilo taj kotao u kojem je topio taj vosak. Taj vosak se dugo topio, svojih od ujutro 6 sati do navečer 4 ure, kad bi prebacivao tamo u one padele i u padeljama je se vosak hladio. Taj isto vosak, kad bi se ohladio, onda ga on rezao na komade i stavljao opet ovdje u ovaj kotao. I tu je opet topio i ponovo se vršio taj rad svijeća. Onda je radio sve vrste svijeća. Od onih malih kandelora koje su bile visine 30 cm do recimo tih duplira, kako su oni tada zvali, od 2 metra, oni su to se zavjetovali gospi Karavaja, jeli da će napraviti tako jedan duplir visine čovjeka. I shvatili su da ih je gospa na osnovu toga i ozdravila i eto, bili malo u boljem stanju nego što su bili. To je to bilo. Dakle, od tih velikih svijeća 2 metra do ove malih svijeća 30 cm koje je on radio ovdje u ovom kotlu, pomoću onih tamo okvira i ovih stalaka na kojima je on vješao te male svječice i često ih je močio tamo u taj kotao kad bi bio otopljen vosak.